Tema današnjega dana, dodatne mjere koje nudi Vasati, zaštita koju pružaju energije u prostoru stanovanja. Kuća ili stan u kojem čovjek živi je poput malenog svemira u kojem su prisutni i djeluju svi utjecaji i sile koje djeluju i u velikom svemiru. Svakom stranom svijeta vlada jedan od 9 planeta i svaki dio neke kuće ili stana u sebi nosi određenu kombinaciju planetarnih energija. Tako primjerice dječja soba sadrži energije Jupitera i Merkura, dok u spavačoj sobi roditelja vladaju Venerine energije. Ostava utjelovljuje energiju Saturna, a kuhinja vatrenu energiju Marsa. Ti svi utjecaji zajedno stvaraju složen sustav aktivnih energetskih sila planeta koje prelaze sa stana na ukućane. Budući da u stanu ili uredskim, odnosno radnim prostorijama, provodimo do 24 sata dnevno, postoji bitan dodatni utjecaj koji se nipošto ne smije zanemariti pri zaštiti i jačanju poznaka. Naprimjer, netko s poznakom u raku ima Saturn s negativnim funkcionalnim osobinama. Ako je u stanu te osobe na istoku smještena velika ostava puna starudija, to znači dodatan jak utjecaj Saturna na poznak te osobe, što može veoma negativno utjecati na njezino zdravlje. Stoga bi se uređenje strana trebalo osmisliti u skladu s natalnim horoskopom ukućana, kako bi se postigao najveći pozitivan utjecaj planetarnih sila na sve ukućane. Vasati, indijska znanost u ispravnom stanovanju, važno je ne samo za primjenjivanje energetskih, fizikalnih i geometrijskih načela pri projektiranju kuća, nego je i posebno važna za primjenjivanje astroloških načela na stambeni prostor ljudi. U Vasatiju postoji veliki broj djelotvornih energetskih sredstava pomoći koja mogu izjednačiti eventualne energetske nedostatke. Ta sredstva pomoći počivaju na istim temeljima na kojima počiva i ova priča, jer se u krajnjoj liniji radi o opsežnom, cjelovitom sustavu koji se može primjenjivati izravno na ljude ili čak i na cijelo društvo, ljudi ili krajolik.